Naš prvi susret je u stvari bio na maturalnom plesu. I nedugo posle smo se i oženili. Ja sam imala 19, on 20. Svirao je harmoniku, tamburicu, slikanje mu je išlo, čak je i neki roman započeo. Njemu je kung fu jako puno značio. Željka sam upoznao 28.6.1991. godine kada smo se uključili u obranu grada Karlovca u prvu pješačku bojnu 110. brigade. Željko je bio dragovoljac u to vrijeme. Bojnik Željko Čorak, rođen 1958. u Čorkovoj uvali kod Saborskog, tada pričuvni kapetan Jugoslavenske narodne armije, postaje zamjenik zapovjednika druge satnije prve pješačke bojne 110. brigade Zbora narodne garde. Dečki su ga jako hvalili, njegovi suborci, da je bio čovjek koji je uvijek govorio za mnom. Na prvu veliku borbenu zadaću Željko odlazi u Topusko. Osjetili smo prve metke prema nama. Nije mi puno htio pričat, nije me htio puno ni strašiti jer bila sam ustrašena sa 2 djece sama u kući. Osjetili smo granate koje su padale po nama. Vodio je brigu o svakome svome vojniku. Po povratku iz Topuskog zapovjeda obranom Slunskih brda. Vjerojatno si je nalazio neke utjehe, neka smirenja baš u pisanju pjesama. Ja mislim na našu djecu koje san razbijaju granate. U nadolazećim tjednima Željko postaje zapovjednik blokade vojarne Logorište, zapovjednik druge satnije prve pješačke bojne 110. brigade, te naposljetku početkom studenog 1991. zapovjednik obrane Turnja. U legendarnu Kaliforniju sredinom studenog dolaze novinari. Njega kao zapovjednika pitali su ga da im se predstavi. Željko je rekao, ja sam Wolf. Željko je dao to konspirativno ime po kutiji cigareta. To mu je praktički bilo njegovo prvo konspirativno ime u Domovinskom ratu. U posljednjem upisu u Wolfovom osobnom dnevniku dana 17. veljače 1992. zabilježen je sastanak 110. brigade sa samo jednom točkom: ostvariti što bolje uvjete rada i života boraca. 26.2. događa se taj nesretan slučaj kada nam Željko nesretnim slučajem stradava. Postrojba je izgubila velikog čovjeka. Usudio bi se reći, Željko je bio prirodni vođa. Po Wolfovoj smrti postrojba kojom je zapovjedao preuzima njegovo ime. Svi borci su sa čašću i sa ponosom nosili ovaj znak i na sjećanje našeg ratnog zapovjednika. Još od rovova na Slunskim brdima s velikim žarom su novu himnu prkosa stvarali Željko i njegovi suborci, koji su ju posthumno i dovršili. Sa Željkovim uvodnim stihovima u svibnju 1992. snimljena je kao Wolfova balada. Nagrada Karlovačke županije za životno djelo dodjeljuje se za izniman doprinos u Domovinskom ratu i obrani Republike Hrvatske. Divan osjećaj, ponosne smo za to što je dobio, je stvarno pokazao da zavređuje. I kao vojnik i kao čovjek. I kao prijatelj, i kao suborac, i kao muž, kao otac. Da, bio je divan.